U srijedu 1. kolovoza svi putevi vode u Tribunj na najstarije utrke u Hrvatskoj. 51. tradicionalne tribunjske magareće utrke u organizaciji Tribunjske turističke zajednice i općine Tribunj. Početak utrke je oko 20 sati uz prethodno okupljanje i mimohod jahača i njihovih magaraca od plaže Zamalin. Nastupa Jasmin Stavros te grupa Vox Vox iz Omiša. Pa se kuprca prcaju, kablice prca prcaju, a meni lipo. Sponzori događanja su Allianz Osiguranje, Jamnica, Zagrebačka pivovara, Danuvius Marina Tribunj, Merck & Merck, Rumital i Hrvatska poštanska banka. U srijedu 1. kolovoza, 51. tradicionalne tribunjske magareće utrke. Posjetite nas i dan ranije, 31. srpnja, na međuopćinskim magarećim trkama i ženskim utrkama.